I pozdrav ljudi! Danas ću vam pokazati kako promijeniti ime vašeg YouTube kanala. Pa ajmo da počnemo. Evo ovako u stvari stoji. Nećemo, ovo je bezvezni kanal. Danas ću snimiti ovo još jedna epizoda i sutra ide druga epizoda. Name. Ja mislim da ovdje možemo i s jednim imenom. Ne sam onako da bez veze pokažem. Vraćala opet na stalno ime. Ovako tutoriali ću napisati save. Evo radi. Evo radi. Znači promijenili smo ime YouTube kanala. Ako želite vratiti, možete i vratiti. Eto ga. Ja možete i vratiti, a možete i promijeniti ako želite. Ja ću vratiti, samo pokažem tutorial. Evo, može i s jednim i jedna riječ i s dvije riječi. Evo ga. Radi, znači, to je to, uspjeh. Evo vidite, radi. Radi vam. Samo što treba malo da se to sačeka. Tako da to je to za ovu epizodu, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, like, subscribe, share, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao ljudi!